treća nogometna liga Zapad ponudila nam je proteklog vikenda 6 pobjeda domaćina i 1 remi, dok gosti nisu uspjeli upisati niti jednu pobjedu. Pazinka je nakon 4 poraza u nizu prekinula crnu seriju pobjedom nad gostima iz Hreljina, završilo je 2-0, dok je istarski nogometni klasik održan na Verudi, brodograditelji su preko Simeunovića i Perić-Komšića zabili 2, a za Buje je zabio Krizmanić. Rudari su s minimalnih 1-0 poraženi na gostovanju u Senju, a još jedan međusobni istarski dvoboj gledali smo na Valbruni. Rovinjski Kanarinci vratili su se pobjedama u zanimljivoj utakmici protiv Medulina, koja je okončena s 5 pogodaka. Od dvoboja iz susjedne županije Pomorac je bio bolji s 2-1 od Crikvenice, Cres je taktički nadmudrio Kraljevicu i slavio s 3-1, dok je jedini remi završio u Novom Vinodolskom između Vinodola i Halubjana. Bod razlike dijeli prvo plasirane Rovince i drugo plasirane Uljanikovce iz Pule. Vinodol je remijem protiv Halubjana došao do 37. boda i sada bježi Nehaju i Pomorcu za 2 boda. Upravo su igrači iz Viškova na visokom 6. mjestu s 3 boda prednosti ispred Kraljevice. Slijedi potom Cres na 8. poziciji s 27, zatim Pazinka na 9. poziciji s 26, te Rudari na okrugloj 10. poziciji s 21. bodom. Buježi imaju 20 bodova, odnosno 2 više od naprijed, dok su posljednje dvije ekipe Medulin i Crikvenica. Zanimljiva se borba vodi i na tablici strjelaca. Marino Matković iz Pomorca drži prvu poziciju s 13 golova, Juričić iz Rudara je na drugom mjestu s golom manje, dok su 11 goditaka postigli Vejcer iz Halubjana te Simeunović iz Uljanika. Do okruglih 10 stigao je Lucijan Tomac iz Nehaja. Prvo kolo treće nogometne lige Zapad odvodi Rovinjske Kanarince na težak zadatak u Viškovo kod 6. momčadi prvenstva. Medulinci će ponovno zaigrati na svojoj motili i to protiv 4. plasiranog Nehaja. Rudar nakon poraza u prošlom kolu ovog puta se pobjedama može vratiti protiv Cresa, a Uljanik će otputovati kod Kraljevice nakon pobjede u istarskom derbiju. Upravo ćemo međusobni susret istarskih momčadi gledati na sjeveru Istre, u Buje dolazi Plava Legija iz Pazina. Od ostalih dvoboja, Novi Vinodolski bit će poprište utakmice Vinodola i Pomorca, dok će u Hreljinu gostovati posljednja momčad lige. Istarski derbi za ovu emisiju najavio trener Buja. Nama su potrebni bodovi i nećemo previše kalkulirati, već ćemo dati sve da zabijemo gol i da pokušamo napokon uzeti 3 boda koja su nam prijeko potrebna. Zadnje vrijeme igramo dosta dobro, što je pokazala i zadnja utakmica na Verudi protiv Uljanika. Za utakmicu protiv Pazinke ćemo dati sve od sebe da osposobimo neke igrače kako bi imali dovoljnu širinu kadra za ovu zahtjevnu utakmicu. Pazinjani imaju par odličnih pojedinaca koji mogu odlučiti utakmicu u svakom trenutku. Za obje ekipe će biti presudno u ovoj utakmici igrati čim brži i jednostavniji nogomet bez puno dodira po lopti kako bi se mogli stvoriti prostori u suparničkoj obrani, pa ekipa koja to ostvari zasigurno će uzeti pobjedu. Istarski nogometni derbi odigrao se prošlog vikenda na travnjaku sportskog centra Veruda u Puli. Brodograditelji su odličnim igrama zaslužili drugu poziciju na kojoj se trenutno nalaze, dok Buježi dolaze nakon niza loših rezultata, pa je ovo za njih bila utakmica koja bi preokrenula takav trend u njihovu korist. Već na samom početku dvoboja napad Uljanika lijepo kombinira, Perić-Komšić za Simeunovića koji lijevom nogom puca u prvi kut, no Mandalenić dobro pozicioniran. Nekoliko minuta kasnije ponovno je Perić Komšić u posjedu lopte, šalje dugu prema Bateliću, a obrana Buja procjenjuje da ga jedino prekršaj može zaustaviti, po njihovu žalost unutar 16 metara, i to je penal za domaćina. Simeunović je kod lopte, zalet i mirno, prizemno, odmjereno u suprotnu stranu od Mandalenića, i to je 1-0 za Uljanik. Upisali smo nažalost i situaciju koju ne volimo gledati na travnjacima. Luka Radonić izgubio je koncentraciju, neprimjereno reagirao prema gostujućem igraču, a za ovaj je start zaradio žuti karton. Drugi dio gosti otvaraju odličnom akcijom koja je počela na sredini terena. Šoškić je poslao za Kalizana, on se provukao između dva obrambena, zaobišao Juraka, no ipak si je i prejako gurnuo u gol out. Nastavili su Buježi stiskati, ubacivanje iz prekida, lopta se odbija do Miličevića koji vraća u 16-terac na prsa Bojiću, a ovaj trese stativu. Jedan od najljepših golova kola umalo smo upisali u 55. minuti. Mandalenić je pogriješio prilikom otklanjanja opasnosti i loptu namjestio Gjorkinoskom koji ju šalje pored okvira gola.
Na 2-0 povisio je 4 minute kasnije Robert Perić-Komšić nakon što je Domagoj Maks Jereb ispucao loptu na polovicu Buja. Napadač Uljanika odlično se snašao u ovoj situaciji. Uslijedio je pritisak gostiju, ubacivanje iz kuta, minutu kasnije Diego Valenta gađa točno u Juraka. Tračak nade gostima je u 64. donio Massimo Krizmanić ovim prekrasnim pogotkom sa 16 metara u sami kut gola. Ovaj je pogodak definitivno jedan od ljepotice kola. Do kraja utakmice upisali smo još dva pokušaja plavo-bijele šestice. Prvo je brzonogi Benjamin Pajković pobjegao obrani Buježa i tukao pored okvira gola, da bi susret zaključio i ovim pokušajem u prvi kut na kojeg je spreman bio vratar gostiju. Ovom je pobjedom Uljanik zadržao priključak za rovinjskim Kanarincima, a u idućem će kolu snage sučeliti s Kraljevicom. S druge strane, Buježić će nakon derbija protiv kluba s juga Istre u idućem kolu dočekati klub iz središta ovog poluotoka. Nakon dva remija igrači naprijed upisali su u prošlom kolu veliku pobjedu nad Uljanikom iz Pule. Upravo je to dao nadu njihovim igračima da će se lako obračunati s Pazinkom, osobito znajući da je ovaj klub u rezultatskoj krizi. No plavu legiju ne smijete nikad otpisivati, a upravo to su i pokazali u ovom dvoboju. No gosti su aktivno krenuli po bodove, već u 9. minuti dao je kometni pokušaj koji je dobro zagrijao Mandikovića na vratima Pazinke. Ipak, Andrea Maružini 7 minuta kasnije nagovijestio svoj dan. Odlično oslobađanje od svog pratitelja, pa potom snažni udarac visoko, ipak previsoko da pogodi okvir gola. No zato je isti igrač bio puno precizniji nakon pola sata igre. Kapetan Rabar krade loptu Tomljanoviću, a Maružin u nastavku matira Hermana za 1-0. Mogli su do kraja prvih 45 minuta gosti vratiti rezultat u egal, no Filip Pleše iz neposredne blizine loptu šalje iznad gola i to je sve od prvog poluvremena. Nastavak utakmice nije ponudio puno prilika, no jednu od strane gostiju smo ipak izdvojili u 78. minuti. Jurica Rotim niti u dva navrata nije uspio poslati loptu u smjeru Mendikovića. A kako se to zapravo radi, pokazao je 10 minuta kasnije Marko Milovan, kada koristi ukopanost gostujućih obrambenih igrača i zabija za Pazinka 2 naprijed 0. Iduće će kolo ekipa Saše Lukmana igrati istarski derbi u Bujama, dok će naprijed na Lonji ugostiti Crikvenicu. Vrlo uzbudljivo je prošlog vikenda bilo na travnjacima 4. nogometne lige skupine Rijeka. U Funtani smo vidjeli 8 golova, domaća momčad je zastala nakon početnog vodstva, te su u konačnici gosti preko Ivana Pičuljana stigli do 3 boda. Otvoreno se igralo i u Banjolama, gdje je domaćin slavio s 2-0, a gosti su imali i 11 terac koji je mogao promijeniti tijek utakmice. Mladost iz Fažane remizirala je 1-1 s Novaljom, sve je bilo riješeno u prvom poluvremenu. Žmin se vratio pobjedama i to pobjedom 3:2 protiv Drage, golom u sudačkoj nadoknadi drugog dijela. Od susreta iz susjedne županije, Omišalj je sa 6-2 nadigrao Klanu, Lovran je s minimalnih 1-0 pobjedio Gospić, dok je jedini remi bez golova završio na utakmici Borca i Otočca. Omišalj je u odličnom nizu pobjeda, što im u ovom trenutku nosi prvo mjesto s 51 bodom. Slijede Banjole na drugoj poziciji s 45 bodova, dok se na treće mjesto probila Novalja. Lokomotiva na 4. mjestu ima 2 boda više od Umaga na 5. te Otočca na 6. poziciji. Funtana je ostala na 32 boda, što im donosi 7. mjesto. Donji dio tablice otkriva da je između 8. i 13. mjesta bodovna razlika samo 4 boda, a tu su se smjestili Draga, Borac, Gospić, Mladost iz Fažane, Žminj i Klana. Posljednji na tablici je klub iz Lovrana s 8 bodova. Ahmad Šarbini iz Omišlja i dalje je udarni topnik ove lige, no Ivan Pičuljan iz Lokomotive se nakon 4 gola Funtani približio na samo 2 zgoditka za ostatka. Treći je još jedan igrač iz Omišlja, Domagoj Prtenjača sa 18 golova, dok su 12 puta protivničke mreže tresli Ostović i Župan. Ovog je vikenda na rasporedu 21. kolo 4. ranga natjecanja skupine Rijeka, a predstavnici iz istarskog poluotoka imat će vrlo teške zadatke. Tako će Žmin nakon pobjede u prošlom kolu ovog puta otputovati na noge lideru prvenstva, a Mladost iz Fažane igra u gostima protiv Drage.
Može li Fontana nakon poraza od Lokomotive zaprijetiti treće plasiranoj Novalji? Upravo će Lokomotiva biti glavni oponent igračima Banjola koji na ovaj susret putuju u Rijeku, no zato će Umag poraz protiv Banjola zasigurno pokušati isprati pobjedom protiv Otočca na svom terenu. Od ostalih susreta Fenjeraš iz Lovrana igra protiv Borca, dok će Klana snage ukrstiti sa Gospićem. Pitali smo trenera Umaga kako gleda na iduću zahtjevnu utakmicu, poslušajmo u nastavku njegov komentar. U drugi dio nismo ušli onako kako smo to zamišljali. To je tako, usponi i padovi u sportskoj formi, nekad si dobar, nekad loš, kao i svaka druga ekipa. Najvažnije je da moji igrači, zajedno sa stručnim stožerom i svim navijačima Umaga, uživaju u nogometu, da pokažemo gard prije svega i igru koja je Umag krasila u prvom dijelu sezone. Imam maksimalno povjerenje u moje dečke, mlada smo ekipa i ispred nas je još puno lijepih trenutaka. Ali isto tako moraju biti svjesni da nas čeka zahtjevna utakmica. Nema tu puno filozofije, Otočac je kvalitetna ekipa, pobijedili su nas na njihovom domaćem terenu. U drugom dijelu sezone dignuli su se u igri. Efikasni su, pobjeđuju i vani i doma. Kompaktna su momčad, agresivni su i gusti u fazi obrane, konkretni u napadu, opasni iz prekida. Jedna od najiščekivanije utakmice održava se u sklopu 20. kola u Fontani između istoimenog domaćina i gostiju iz Rijeke. Lokomotiva je i prije ove utakmice glasila za favorita s obzirom na niz od tri pobjede te poziciju na tablici, dok Fontana jednostavno nije imala što za izgubiti u ovom dvoboju, pa je od starta pokušala nametnuti svoj ritam. Predivni nogometni dan započet ćemo ovim odličnim podvaljivanjem za sve prisutnog Pičuljana, kojem udarac brani Milokani. Ali zato je njegov kolega Popović s druge strane bio potpuno nemoćan u ovoj akciji. Iako je prethodno odlično obranio pokušaj Emanuela Šegona, lopta je stigla do Davida Štetića koji savršeno pogađa desni kut gola. A kako se igra obrana, pokazao je samo minutu kasnije Marin Romić kada u stilu Joška Gvardiola skida loptu Lukaku, odnosno Ivanu Pičuljanu. Nije dugo trebalo na novi zgoditak. Kada previše prostora pustite Klapanu, onda očekujete da će podvaliti loptu za svog suigrača. Tako je bilo i sada, a ime suigrača je Vito Crnković koji je ostao potpuno sam u ovoj situaciji. Samo dvije minute kasnije potpuni preokret. Odličan pogodak Ivana Pičuljana koji je tako najavio svoj veliki golgeterski dan. Ali Fontana ima svoga duta, Emanuel Šegon standardno odličan i u ovoj akciji dao svoj doprinos. Lopta je stigla do Peteha koji lijevom nogom šalje rotirajuću loptu prema stativi i to je 2-2. Drugi dio puno bolje otvaraju gosti, još je jednom Klapan razigravao, Crnković vidi samog Pičuljana na lijevoj strani, a on slabašnim ali dovoljno preciznim udarcem matira Milokanija u 48. minuti. Sedam minuta kasnije akciju poteže Klapan i izbacuje se na lijevu stranu te puca, Milokani loptu ne hvata na željeni način, a u naletu je Pičuljan koji tako zabija svoj treći zgoditak na susretu. Nakratko je zaprijetio domaćinu 70. Emanuel Šegon je lijepo otvorio prostor na desnoj strani i servirao loptu za Fabijana Babića koji šalje točno u Popovića. Obrana Fontane nije bila na razini zadatka. Vidjeli smo to i u ovoj situaciji kada rade prekršaj za penal na igraču koji je leđima okrenut golu. Bila je to prilika za Pičuljana da zabije svoj četvrti pogodak koju on nije propustio realizirati. Do kraja dvoboja crveni su zabili još jedan pogodak i to u 77. minuti. Ivan Babić je pronašao Emanuela Šegona koji u trku šalje oštru loptu na drugu stativu, a tamo je Štetić za njegov drugi zgoditak na susretu. Jedino što nam je preostalo je pokazati još i ovaj udarac Igora kojeg je jednostavno obranio Popović. Bilo je to sve od ovog golovima plodonosnog susreta. Iduće kolo Fontanu očekuje gostovanje u dalekoj Novalji, dok će Lokomotiva na svom terenu odigrati još jedan susret protiv istarskog protivnika, dolaze Banjole.
Susret Banjola i Umaga stigao je u trenutku kada je domaćin prošlo kolo izgubio na gostovanju u Otočcu, a Umag pobjedio u derbiju ekipu Fontane. Upravo zato jedni nikako nisu htjeli ponoviti loše izdanje protiv Otočca, dok su drugi priželjkivali upisati drugu pobjedu u nizu. Domaćin je otvorio pokušajem u četvrtoj minuti. Salihović za Antanaskovića, koji efektno vraća Salihoviću, no Boglić, odlično postavljen, sprečava zgoditak. Samo tri minute kasnije ponovno je vratar glavni protagonist. Nakon ispucavanja lopta je stigla do Kavrečića, koji se odlučuje na dalekometni udarac, Tepšić paradom brani, a obrana Banjola potom dolazi u posjed lopte. Ako ste mislili da su golmani stali samo na tome, pogledajte samo kako je Boglić neutralizirao ovaj pokušaj Miškolina s ruba kaznenog prostora. I onda je poigravanje u obrani Umaga umalo rezultiralo pogotkom. David Lukezi ukroje loptu na desnoj polovici, sjurio se prema Bogliću, a udarac završava tik uz vratnicu. Nakon pola sata igre, gosti sa sjevera pokazuju kako se igra od noge do noge. Manić za Manića, Jan za Andreju, a u nastavku Đurićina ruši Vigan Hođa. Definitivno, junak ovog dvoboja nije nam dopustio vidjeti u kojem bi smjeru utakmica otišla. Marko Tepšić ovom je obranom začinio svoju fenomenalnu prezentaciju na utakmici. To je naravno dalo dodatnu snagu ekipi Banjola, koja 4 minute kasnije postiže prvi pogodak na utakmici. Najbolje se snalazi u gužvi Marin Filipović na drugoj stativi, a treba svakako pohvaliti i kirurški precizno dodavanje Luke Miškolina. Drugi dio dvoboja odlično otvara domaćin, atraktivan pokušaj škaricama, no Boglić siguran i miran hvata loptu. Spomenuti vratar sjajno je reagirao i 5 minuta kasnije na udarac Kamenickog, koji se za udarac izborio između dva igrača Umaga. Gol je sve više mirisao u zraku, Kamenicki je ovog puta probio lijevi bok i uposlio Antanaskovića, koji silovito pucao prvi kut i trese stativu. Točku na i ove utakmice postavio u 72. minuti Anel Salihović, a doista je teško opisati što se sve dogodilo u obrani Umaga prije nego se zatresla mreža. Do kraja susreta opisali smo još i ovaj pokušaj gostiju s 20 metara, no lopta nije pronašla put do počasnog pogotka i to je sve od ove utakmice. Iduće kolo Umag će na svom terenu dočekati Otočac, koji je u 19. kolu slavio upravo protiv Banjola, dok će ekipa Dragana Tomića otputovati na Kantridu na susret protiv Lokomotive. Dva poraza u nizu za Žmin nisu dobro sjela domaćim navijačima, pogotovo jer se radi o ekipi s puno kvalitetnih pojedinaca. Upravo zbog toga utakmica protiv Drage najavljena je kao izlazak iz rezultatske krize, što se u konačnici dogodilo na sretan, ali i spretan način. No, prvo poluvrijeme nije oduševilo, sve do 41. minute nije bilo kvalitetne igre, a zatim se Marko Lepinica odlučio za solo pokušaj s ruba 16 metara koji završava tik u samu vratnicu Drage. No, gosti ipak prvi dolaze do vodstva i to u sudačkoj nadoknadi prvog dijela utakmice i tu se ništa nema za dodati. Prekrasan pogodak Josipa Rudana, kojeg svakako vrijedi vidjeti još jedan put. Nastavak utakmice ponudio je na samom startu šansu za Dragu preko Kristijana Kurtija, ali nedostajalo je ipak koncentracije u ovom pokušaju 1-1 sa Vujicom. 5 minuta kasnije, rezultatsko poravnanje rezultata upisujemo preko Alena Damjanića, a treba svakako pohvaliti pritisak Križanca, Pamića i Papućija koji je prethodio ovom pogotku. Zanimljivo je bilo i minutu kasnije kada vidimo presliku kontre. Ovog puta umjesto Kristijana Kurtija bio je Toni Rudan, a rezultat je isti, ostaje 1-1. I onda potpuni preokret. U 55. minuti obrana Drage ruši Lepinicu, koji je napravio potpuni dar Maru napadu. Odgovornost preuzima strijelac prvog pogotka i dovodi svoju momčad na 2-1, iako je Milić bio na toj lopti. Žminci su se potom pritajali, što su u 79. minuti crveni iskoristili preko Kaligarića nakon ubačaja iz kuta. Ništa tu nije mogao Patrik Vujica. Mogli su to odmah kazniti plavi preko Križanca, no ovaj udarac pridružuje se statistici nerealiziranih 100%-nih prilika. I onda ključni trenutak dvoboja. Igrala se 93. minuta, Ivan Turčinović, koji je u igru ušao 10 minuta ranije, prometnuo se u heroja kada je iz blizine zakucao mrežu za Veliko Slavlje. Ono što se na početku očekivalo, na kraju se je obistinilo i Žmin je prekinuo negativan niz. Hoće li tako i nastaviti, vidjet ćemo već ovog vikenda na gostovanju kod lidera prvenstva.
S druge strane, Draga se okreće domaćem dvoboju, na Slatinu dolazi Mladost iz Fažane. Prošlog je vikenda upotpunjeno i 19. kolo najvišeg ranga županijskog nogometa. Upisana je tek jedna pobjeda gostiju, dok je 6 utakmica otišlo na stranu domaćina. Na Suhaču je stigla ekipa Mladosti iz Rovinjskog Sela i suprotno većini prognoza ostvarila veliku pobjedu u sudačkoj nadoknadi drugog dijela utakmice. Isti rezultat samo u korist domaćina završio je na Fortinu u utakmici Istre iz Pule i Rapca, gol odluke zabio je Romano Žilo. Na Dumbrovi je Vonjan produljio rezultatsku krizu, ovog puta domaćin je slavio s 2-0. Dajla zato nastavlja s odličnim predstavama, pao je Veli Vrh rezultatom 3-1. I Marčana je dugo u noć slavila zbog pobjede 3:2 nad Štinjanom i Drizović je 3 boda donio u 72. minuti utakmice. A ako ste se pitali kako napreduje Montić, ovaj je klub pobjegao s dna prvenstvene tablice pobjedom od 2-0 protiv Iskre, oba pogotka zabio je im Širević te usput zaradio i crveni karton. Konačno 2-0 završilo je i na Šaraji gdje lider prvenstva nije dopustio iznenađenje od strane Vrsara. Pobjedom u Žnjana i porazom Štinjana, bodovna se razlika između dva kluba povećava na 7 razlike. No treba istaknuti kako su odlične igre Dajli donijele treće mjesto koje u bodovnom smislu dijeli upravo sa Štinjancima. Na četvrtoj poziciji Marčana sa 33 boda, isto koliko imaju i sa Vicentini na petoj poziciji. Nakon njih slijedi prava gužva, Vrsar ima 32 boda, a po 30 imaju Vodnjan, Istra iz Pule te Iskra. Mladost iz Rovinjskog Sela stigla je do 23. boda, Potpićan do 20. dok su posljednje tri ekipe Veli Vrh, Montić i Rabac. Golo Marčani u utakmici koja je otišla na stranu domaćina, Elvis Trešnić stigao je do 17. prvenstvenog zgoditka. Slijedi Marin Sić iz Vodnjana s 12 golova, a potom dvojica Ližnjanaca sa 11, to su Saša Urošević i Marko Kontošić. Okruglo 20. kolo prve županijske nogometne lige donosi nam nekoliko vrlo atraktivnih dvoboja. Tako će izlazak iz crnog niza Vodnjan na svom terenu tražiti protiv Marčane, dok ćemo u Vinežu gledati susret dvije ekipe sa po 30 bodova, odnosno Iskre i Istre iz Pule. Sa Vicentini će nakon razočaravajućeg poraza od Mladostaša otputovati u Rabac kod posljednje ekipe prvenstva, dok će najveće iznenađenje proljetnog dijela prvenstva ekipa Dajle gostovati na Kumfinu. Na Tivoliju pak susjedni derbi Velog Vrha i lidera iz Ližnjana, a ekipa Potpična nakon pobjede u prošlom kolu 3 će boda tražiti u Vrsaru. Konačno, mogu li Išićeve trupe iznenaditi Štinjan koji do kraja natjecanja mora pobjeđivati redom sve protivnike ne bi li se nadao prvom mjestu? Kako važnu utakmicu Marčane vidi njihov strateg, poslušajmo u nastavku. Atmosfera je jako dobra u našoj ekipi, igrači se odazivaju treninzima i puštaju srce na terenu. Igramo protiv protivnika koji definitivno zaslužuje igrati ovaj rang natjecanja, a osobito treba pohvaliti smjer Vodnjana u kojem su krenuli ići s razvojem kluba i svih igrača. Nadam se fer i korektnoj utakmici jer su i jedna i druga ekipa kvalitetne. Što se nas tiče, bili bismo zadovoljni da ne izgubimo. Lider prvenstva na svojoj je Šaraj u skopu 19. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja dočekao nogometaše Vrsara. Gosti su u ovu utakmicu ušli s dvije pobjede u nizu, a isto vrijedi i za domaćina, zbog čega su navijači očekivali tvrdu utakmicu s puno taktičkog nadmudrivanja. To se i dogodilo, po prvih 15 minuta nismo vidjeli nikakvih prilika, sve dok kapetan Davor Licardo nije pokazao svoj čar svog talenta i škaricama, nakon štopanja lopte prsima, zatresao prečku. Ali nije se stalo samo na tome, kapetan je još jednom zagrijao dlanove publike kada je snažno tukao s 20 metara, no spreman je na takav pokušaj bio Stipanov na vratima Vrsara. Minutu kasnije u prilici je i Edi Ljubas nakon ubacivanja s lijeve strane terena. Lijep volej u stilu Zinedina Zidana u finalu Lige prvaka, no Stipanov brani ovaj udarac. Drugi dio ćemo odmah otvoriti golom. Igrala se 49. minuta, ubacivanje s kornera, a Luka Pavić se najbolje snalazi u gužvi za veliko slavlje domaćina. Puno su problema imali gostujući igrači s prekidima Ližnjana, jedan takav u 80. minuti rezultirao igranjem rukom u kaznenom prostoru, zbog čega je glavni sudac utakmice Jasenko Mujić pokazao na bijelu točku. Zapisnik s utakmice navodi da je gol zabio kapetan Licardo, no ovakav snažan i precizan udarac može izvesti samo velika nada Ližnjana Marko Kontošić.
Do kraja utakmice zabilježili smo još i drugi žuti karton Filipa Štifanića nakon ovog starta u 85. minuti. Konačni Ližnjan 2, Vrsar 0 za nastavak liderske pozicije. Iduće kolo ekipa Zorana Moravca odlazi na susjedni Tivoli protiv Belog Vrha, dok će Vrsar na svom terenu dočekati preporođenu Momčad Popićna. Utakmica protiv Istre iz Pule u prošlom kolu svakom je klubu u ligi pokazala da mladostaši znaju biti tvrdi orah i da ih se ne smije podcijeniti. U okviru 19. kola gosti iz Rovinjskog Sela tako su nastavili s odličnim prezentacijama na terenu i favoriziranoj ekipi sa Vičentina uzeli 3 boda. Prva trećina prvog dijela dvoboja prošla je uz oprezan pristup s obje strane koji je prekinut dalekometnim pokušajem Maura Šturmana, bez opasnost po gol Smoljanci Sloboda. 20 minuta kasnije zaprijetio je domaćin. Matija Mišan naviknuo nas je na pokazivanje svog talenta, a u ovoj situaciji nije precizno gađao. Uzeli su potom domaći igrači loptu u noge i zaprijetili iz prekida. Mišan, ali i Mauro, tukao je direktno, Moskatelo uz malo nesigurnosti ipak hvata loptu. Vratimo se na lijevu stranu terena. U 44. je do pogotka mogao i brzo nogi Tijani, ali lagan je to zadatak za Tomišića na vratima domaće ekipe. Nešto teži zadatak na početku drugog dijela imao je Moskatelo, ali Luka Floridan tuče ravno u odlično postavljenog gostujućeg vratara. Mladost je potom zaprijetila u 63. Jakeljić dubinskom loptom traži Pranića, koji odlazi predaleko od gola, a zatim loptu šalje u gol out. Kuk s tribina čuli smo u 81. minuti. Joker s klupe Eduardo Doblanović ušao je u igru samo 4 minute prije nego što je na ovakav način zatresao prečku gostiju. I onda, kako to biva u nogometu, kada ne iskoristite prilike, stigne kazna. Kastrati se poput jegulje provukao kroz 3 igrača i dodao za potpuno samoga Demaja, koji poentira za velika 3 boda gostiju. Smoljanci Sloboda su tako pretrpjeli 6. ovosezonski poraz, odnosno drugi u nizu. Izlazak iz mini crne serije tražit će iduće kolo na gostovanju kod posljednje ekipe prvenstva. Mladostaši su pak u seriji od 2 pobjede mogu li stići i do 3. pokazat će iduća utakmica protiv Dajle na Konfinu. Fenomenalne igre u proljetnom dijelu prvenstva donijele su Dajli visoko 3. mjesto na tablici. Posljednji poraz ovaj momčad upisalo još u 13. kolu i to od strane lidera prvenstva. S druge strane, nogometaši Velog Vrha u posljednje su 3 utakmice upisali isto toliko poraza, pa su trebali pobjedu ne bi li pobjegli od neugodne zone donjeg dijela tablice. A kako to biva kada ste u odličnoj formi, već na samom startu ekipa Dajle postigla je pogodak. Akcija koju smo već vidjeli ove sezone, duga lopta iz faze obrane, pronalazi se Mario Stojić koji nesebično dodaje za Ferenca, a on pogađa desni kut gola za 1-0. Prvi udarac gostiju vidjeli smo 6 minuta kasnije. Nakon prolaska po lijevoj strani terena tukao je Luka Ilinčić, no nije to bilo dovoljno precizno. Vraćamo se na lijevu polovicu. Dajla je u ovoj prilici demonstrirala kako se brzo izlazi iz visokog presinga. Mujanović je dodao za Šoškića, koji atraktivno produžuje za Stojića, no udarac zaustavlja Matošević. Uzbudljivo je bilo u 38. minuti. Ognjenović je ubacio, obrana Dajle čisti, ali ne zadugo jer udarac upućuje Vidalić. 2 minute kasnije korner nakon kojeg se prekršaj radi nad igračem Velog Vrha i to je prilika gostima potpuno se vratiti u rezultatski egal. Zalet je uzeo Mihajl Maras, čiji je udarac precizno pogodio mrežu i to je 1-1 na semaforu. Do kraja prvih 45 minuta izdvojimo još i ovaj pokušaj Dajle. Vedran Bašić lijepo se oslobodio svog čuvara i tražio daljnji kut, a teško je procijeniti je li ljepši udarac ili obrana. Matoševića će domaći igrači zasigurno pamtiti zbog dvostruke obrane na početku drugog dijela dvoboja. Erik Bučić pokušao je iz voleja po sredini gola, a potom je u isto mjesto pogađao i Mario Stojić, ostaje 1-1. A ako vam niti to nije bilo dovoljno, što onda reći na ovu obranu nakon Dajline kontre, koju je mladi vratar odlično neutralizirao. Međutim, niti Matošević ništa nije mogao u 78. minuti kada obrana Velog Vrha slabo reagira, što daje priliku Marku Petroviću da zabije za vodstvo svoje ekipe. Konačnik Dajla 3, Veli Vrh 1 postavio je 10 minuta kasnije Noel Jugovac na utrčavanje na drugu stativu. Nastavlja se bajka kluba sa sjevera Istre koji se bodovno izjednačio sa Štinjanom. Hoće li tako ostati i nakon ovog vikenda vidjet ćemo po okončanju utakmice na Konfinu. S druge strane, Veli Vrh čeka još jedan težak susret, na Tivoli dolazi lider prvenstva.
Jedna od najboljih momčadi jesenskog dijela prvenstva, Istra iz Pule, na svom je Fortinu dočekala Fenjeraša iz Rapca, koji je to postao tek odnedavno nakon buđenja momčadi Muntića. I jednoj i drugoj ekipi u ovoj utakmici bio potreban trobod, a on je na kraju otišao na stranu domaćina. Prva šansa Istre uslijedila je nakon ubacivanja od 16 metara Rapca, obrana odbija na kratko do ruba kaznenog prostora, a onda vidimo udarac kojeg neutralizira Katičić. Puno se toga dogodilo u 34. minuti. Ispucavanje, lopta odsjeda na ruci, glavni sudac pokazuje da se igra nastavlja, ali ne zadugo jer je start na Istrinom napadaču označen kao udarac s 11 metara. Mirni i staloženi, ali i precizni udarac uputio je Romano Žilo za, pokazat će se kasnije, ključni trenutak susreta i konačnih 1-0. Istra je mogla do novog pogotka i nekoliko trenutaka kasnije. U pomalo mutnoj slici nismo vidjeli tko je pucao, no lopta ne pogađa okvir gola. Prva šansa gostiju na lijevoj strani terena završila je također izvan okvira gola, no treba pohvaliti kombiniranje od noge do noge i oslobađanje prostora. Drugi dio, Rabac napada, Istra se brani, odličan dalekometni pokušaj koji ide pod prečku, no Mahmutović fantastično brani. Ovaj se vratar iskazao i desetak minuta kasnije kada su gosti uputili prizemni udarac s ruba kaznenog prostora. Zadnja prilika na utakmici pripala je domaćinu, proboj po desnoj strani, ubacivanje i volej koji šalje loptu visoko iznad gola. To je bilo sve od ovog šansama siromašnog dvoboja. Iduće će kolo Istra iz Pule put Vineža kod Iskre, dok će Rabac na svojoj mestalji ugostiti ekipu Smoljanci Sloboda. Iako je Muntić u prošloj utakmici upisao poraz protiv favorizirane Dajle, dva kola prije toga uvjerljivo je slavio utakmicama protiv svojih protivnika. Zbog toga se opravdano postavilo pitanje mogu li i ove sezone pobjeći od neugodne zone ispadanja. No, nije bilo lako, u goste na Grabre stigla je vrlo dobra i kompaktna Iskra iz Vineža. Otvorit ćemo izvještaj odmah pogotkom u 9. minuti susreta. Sanel Imširević sjajno je glavom reagirao nakon ubacivanja iz prekida i tako najavio svoj veliki dan. A njegov ubojiti instinkt vidjeli smo i u 36. minuti. Još jedan prekid, još jedan pogodak, 2-0, vodi Muntić. No, ovaj sjajni igrač nije stao samo na tome. Ušao, riješio utakmicu, pa potom u 44. izašao zbog drugog žutog kartona. Pocrvenio je u ovoj situaciji i Alen Imširović iz gostujuće momčadi. Drugi dio, Iskra je puno bolje igrala, pa smo upisali priliku već na samom startu. Izravan prizemni udarac pored živog zida dobro je protegnuo crljenicu na vratima žuto-zelenih. Do kraja utakmice gosti su mogli smanjiti rezultat i nakon ubacivanja iz kornera, no obrana Muntića čisti s gol linije. Muntić je tako stigao do treće pobjede u prvenstvu i sada s puno optimizma odlazi na susjedni derbi protiv Štinjana na Fortinu. S druge strane, Iskra će ovaj poraz pokušati prežaliti pobjedom u idućem kolu protiv Istre iz Pule. Iskra, Vineš 2-0. Derbi kola u Marčani privukao veliki broj gledatelja, a kako smo primijetili na utakmici su prisustvovali i treneri nekih više rangiranih klubova. Znak je to atraktivnosti ovog dvoboja u kojeg je Marčana ušla nakon gostujućeg poraza od Iskre, dok je Štinjan u prošlom kolu slavio s visokih 8-3 protiv Potpična. Odmah na početku priliku pišemo gostima, ali obrana domaćina na vrijeme se vraća i otklanja opasnost. Međutim, Štinjanci su nanjušili krv te lijeve strane, ponovno kombinirali preko Iste, nakon čega lopta dolazi do kapetana Šistova, a on fantastično trese mrežu za 0-1. Gosti su nastavili pritiskati, pa novu šansu upisujemo nekoliko trenutaka kasnije. Okomiti prodor, traži se zaleđe, no to je onako nevažno kada na vratima imate odličnog Davida Pletikosa. U 35. minuti još je jednom pukla obrambena linija desne strane kada je gost u dva navrata mogao zatresti mrežu, no klasa i talent vratara Marčane ponovno dolazi do izražaja. I to je tako u nogometu, toliko nerealiziranih prilika, onda se vrati kroz primljeni gol. Netom prije odmora u skoku je bolji Mateo Petrović i to je 1-1 u prvih 45 minuta dvoboja. No, isti igrač nije stao samo na tome. Dvije minute nastavka bile su mu dovoljne da još jednom zatrese mrežu Štinjana i režira pravi preokret. Najbolji strijelac lige u proteklih se nekoliko kola pritajio, no njegov ubojiti instinkt nikad nije nestao. Elvis Trešnić odlično je tukao iz koraka u 65. za 2-2.
I onda ključni trenutak susreta, igrala se 72. minuta, dubinska lopta za Idrizovića koji bježi obrani gostiju i loptu šalje pored Ruseva za konačnih Marčana 3, Štinjan 2. Iduće kolo ekipi Gorana Kostića donosi još jedan težak dvoboj i to u susjednom Vodnjanu kod istoimene ekipe, dok će Štinjan na svom Fortinu dočekati preporođenu i odnedavno neugodnu momčad Muntića. Prelazimo u rang niže koji nam je proteklog vikenda ponudio 4 pobjede domaćina, 2 remija te jednu pobjedu gostiju uz 23 pogotka. Prvi su na teren izašli igrači Istre i Stara i Momjana te Kanfanara i Purisa. I dok je Istra i Stara pokerom golova slavila protiv svog protivnika, jedinu pobjedu gostiju vidjeli smo u Kanfanaru gdje je slavio Puris. Buzet je upisao 4. pobjedu u nizu, ovog puta pao je Valdebek s rezultatom 3-2. Višnjan u Krnici nije mogao parirati ekipi Arne Peruški, za koju su zabili Pujić 1 te Travičić 2. Peroj nastavlja rezultatsku krizu, ovog puta na domaćem terenu Valbanon je u gostima upisao bod. Isti rezultat završio je i na Huzalici, oba gola pala su u razmaku od 3 minute. Zaključno, Vukovi iz Petrovije imali su lagani zadatak protiv Brtonigle Nova Vas, utakmica je završila rezultatom 3-0 za domaćina. Velika promjena na vrhu tablice dogodila se pobjedom Arne Peruški uz istovremeni remi Peroja. Novi lider tako ima bod više od onedavnog neprikosnovenog Peroja. Na trećem mjestu Kanfanar s 33 boda, te ima 2 boda više od Višnjana na 4. poziciji. Slijede Istra i Stara i Petrovija s 30 bodova, te potom Momjan na 7. poziciji s 25 bodova, 1 bod manje imaju nogometaši Kaštelira Labinci, Buzet i Vižinada imaju 22 boda, dok je Brtonigla Nova Vas ostala na 21. bodu. Posljednje 3 ekipe su Valdebek, Puris i Valbadon, s time da su Valdebek i Puris bodovno izjednačeni. Odlični Nikola Vučetić iz Peroja drži prvu poziciju s 20 golova, a za petama mu je Banko iz Višnjana. Ritoša ima 13 golova na kontu, Kraljević iz Peroja 12, dok je Sandi Križman iz Kanfanara došao do 11 goditaka. Iduće 20. kolo drugog ranga županijskog natjecanja otvaraju u subotu Valdebek i Kanfanar, te Puris i Istra i Stara. Dan kasnije u jutarnjem terminu Valbanon će na Bimbijanama ugostiti preporođeni Buzet. Popodnevni raspored otvaramo najavom gostovanja novog lidera na Brecu kod Momjana, dok će Pineta biti poprište utakmice Višnjana i Petrovije. U Brtoniglu dolazi Vižinada, dok će na još jedan težak susret Peroj otputovati na Huzalicu. Važnost iduće utakmice za Vižinadu komentirao je i njihov trener, pa poslušajmo u nastavku. Utakmice protiv naših susjeda s druge strane mirne budu najčešće nepretjerano gledljivi susreti te dosta napeti, a pobjedu odnese momčad s više strpljenja. U zadnja 3 prvenstvena susreta rezultat nam je izjednačen. I pozicija na ljestvici govori u prilog tome da se radi o 2 podjednake momčadi budući da smo i tu približno podjednakog plasmana u ovom trenutku, a dijeli nas svega 1 bod. Mi na taj susret dolazimo nakon vrlo dobre predstave u lokalnom derbiju, ali znatno oslabljeni. U kadar nam se vraća Mateo Ritoša koji nam je važna karika u momčadi. Kako smo navikli igrati u takvim uvjetima, vjerujem da će tko god nastupi iznaći motiv i snagu za iznijeti susret. Priželikujem čvrsti neizvjestan susret do kraja dvoboja, pa neka bolji pobjedi. Van je golova u 3 utakmice uz 2 pobjede domaćina i 1 remi, to je rezime 15. kola najnižeg ranga županijskog natjecanja skupine Sjever. Moela jednostavno nije mogla pronaći lijek protiv Babići, koji su kod doma upisali visoku pobjedu od 6-0 uz 4 pogotka Radina i 2 šorge. Nešto malo blaži poraz pretrpjeli su igrači Grožnjan Opretalj, bolji su bili Marušići s pokerom golova. Jedini remi u ovom kolu završio Juri Canima, bodove su podijelili Galeb i Livade, zabili su Ivan Fabaci, Ernesto, Agustin Montero. Na tablici prvenstva Novigrad vodi s 32 boda te ima utakmicu manje iza bodovno izjednačenih Marušići i Babići koji se nalaze na drugom, odnosno trećem mjestu. Galeb je 4. ekipa prvenstva uz 22 boda, a slijede Livade na 5. poziciji s 13 bodova. Posljednje 2 ekipe, svaka sa po 4 boda, su Mojela i Grožnjan Opretalj. Mateo Radin iz Babići 20 je puta tresao mreže svojih protivnika,
što mu je donijelo prvo mjesto na ovoj tablici. Slijede dva igrača Novigrada, to su Saša Kapuar i Ivan Prpić. Andrej Šorgo je sjajnim igrama stigao do četvrtog mjesta s 10 golova, dok su jedan manje zabili Đurđević i Ružnić. Šestnesto kolo trećeg ranga skupine Sjever otvaramo u subotu 20. travnja od 17 sati, kada na teren izlazi Fenjeraš protiv lidera. Lako je reći tko je favorit, no čuda su u ovoj ligi itekako moguća. Moela će na svom stadionu dan kasnije snage sučeliti s ekipom Marušići, odnosno drugoplasiranom momčadi prvenstva. Još je jedan gost favorit u idućem kolu, a to su Babići kod Livada. Pred nama je jako teška utakmica. U subotu nam dolaze trenutni prvaci. Zadnja utakmica s njima je bila, tako reći, katastrofalna. Nedostajalo nam je dosta igrača. Nadam se da ćemo ovaj put biti kompletni i na razini zadatka. Dat ćemo sve što možemo na terenu. Treća županijska nogometna liga skupine Jug bila je poprilično neuspješna za domaće momčadi, koje su u 4 utakmice ostvarile samo jedan bod. Upravo je taj bod podijeljen između Barbana i Plomina na Mrzlici i to rezultatom bez pogodaka. Čišanu nedeljni jutarnji termini nikako ne odgovaraju, vidjeli smo to i u susretu sa Galižanom, koja je bila bolja s 2-1 na pogon Ismaila Šuke. Velika se borba vodila u Nedešćini, gosti iz Našići su golom Honovića u 19. minuti stigli do 3 boda. Zaključno, derbi kola u Viškovićima otišao je na stranu drugoplasirane Raše, koja je s pokerom golova pobijedila lidera prvenstva. Spomenimo i kako se jučer odigrala prva utakmica idućeg 17. kola, a Barban je u gostima kod Galižane pobijedio s minimalnih 1-0. Drugi poraz u prvenstvu za lidera znači da je ostao na 36 bodova, no zato se Raša popela na 28 upravo zahvaljujući pobjedom nad Cementom. I Polet može biti vrlo zadovoljan jer je zadržao priključak za Rašom te sada ima 27 bodova. Barban drži četvrtu poziciju sa 26 bodova, a Jedinstvo Mladinac ima 2 boda manje, dok su na 6. i 7. poziciji Plomin i Galižana uz 14 bodova. Manja dvorci i dalje drže predposljednju poziciju, dok su Šišanci zadnja ekipa prvenstva. Mateo Miljković prvi je topnik lige sa 14 golova, a slijedi Menazić iz Jedinstva Mladinac s okruglih 10 zgoditaka. Mulavdić iz Raše nalazi se na 3. poziciji, a po 8 golova zabili su Frančula, Matulja, Peršić i Mužu. Iduće kolo otvoreno je jučer već pobjedom Barbana kod Galižane, a nakon njih na teren dolaze u Snašićima domaći Polet te gosti iz Manja dvorci. U Plomin Luku putuje lider prvenstva, a na gradskom stadionu Raši gledat ćemo derbi kola između istoimene domaće ekipe i Jedinstva Omladinac. Samo za emisiju Korner utakmicu protiv lidera prvenstva najavio je trener Plomina. Nepoznanica nema, jako dobro se poznajemo i vjerujem kako će to biti jedna prava nogometna predstava. Naravno da ćemo kao domaćini pokušati ostaviti sva 3 boda kod kuće, ali nešto će se sigurno pitati i protivnika. Prije svega Ivana Dušića, prema kojem imam apsolutno poštovanje kao prema igraču, ali i kao osobi. A tu su još brzonogi Robert Peruško i braća Miskić te dvojac Bakija i Cukon. Oni su jedna prava klapa, ali i mi smo nakon nekoliko mjeseci rada i treniranja stvorili ugodnu i pozitivnu atmosferu u ekipi i siguran sam da nitko protiv nas ne dolazi na utakmicu sa razmišljanjem kako će nas olako pobijediti. Nećemo biti kompletni, ali u ekipi imamo stvarno dosta kvalitetnih igrača. Neizostavno ime istarskog nogometa još od završetka Drugog svjetskog rata pa do današnjeg vremena zasigurno je pulska nogometna legenda Aldo Drozina. Rođen 1932. godine u Puli, odrastao je u podnožju pulskog radničkog naselja Kaštanjer, gdje su na ulici i livadama stasali prvi naraštaj pulskih nogometaša. Svoj nogometni talent pokazao kao junior u pulskim klubovima Unione Sportiva te Partigiani Giuliani. Upravo za ovaj drugo navedeni klub, Aldo Drozina nastupio je u zadnjoj utakmici 13. srpnja 1947. godine. Tijekom svoje karijere nastupao je i za NK Proleter, NK Pulu te NK Uljanik. Njegov posebni odnos prema igračima na terenu i izvan njega, a osobito sjajna nogometna tehnika, nije mogla ostati neprimijećena, zbog čega dobila poziv u redove zagrebačkog prvoligaša Lokomotiva.
Interes je u to vrijeme pokazivao i zagrebački Dinamo, no zbog ozljede na jednoj prijateljskoj utakmici u Rijeci 1958. godine, taj se transfer nikada nije ostvario. Neki će reći kako mu je upravo to omogućilo vječnu slavu u Istri, jer se nakon rehabilitacije vratio u Pulu i uslijed fuzije NK Uljanika i NK Pule dobiva kapetansku traku i postaje najbolji igrač. Igračku karijeru završio u 32. godini, točnije 1964. kada odmah započinje i onu trenersku. U početku je bio na klupi NK Istre i u sezoni 1964-1965. pod njegovom trenerskom palicom pulski nogometaši prvi put uspijevaju osigurati opstanak, a već sljedeće godine zauzimaju 7. mjesto u drugoligaškom natjecanju. Unatoč određenim neuspjesima na trenerskoj poziciji, nikad nije napustio borbeni duh i razmišljanje da u Puli ima puno talentiranih igrača kojima treba dati priliku. Upravo je takav stav doveo do vraćanja drugoligaškom natjecanju 1971. godine. No Aldo Drozina radio je također i kao instruktor u gotovo svim drugim istarskim nogometnim centrima i tako nesebično prenosio svoje znanje i iskustvo na mlađe naraštaje. Tijekom života pripalo mu je čast simboličnog rezanja vrpce i prvog počasnog udarca nakon završetka prve faze gradskog stadiona u Puli 9. travnja 1995. godine. Legendarni nogometaš napustio nas je u Puli 17. veljače 2000. godine u dobi od 68 godina, a 3 godine kasnije pulski gradski stadion nazvan je njegovim imenom. Za višegodišnji uspjeh u radu odlikovan je zlatnom plaketom Hrvatskog nogometnog saveza.